kolege, paste ovo. Tužilac Mula Hasan Osman Efendijić, tuženi Hođa Osman iz Viništa, Predmet tužbe je prije pet mjeseci spominuti je istukao našeg čobanina u selu Viništu i oteo mu sedam ovaca s janjcima i tri ovna. Mi tražimo da se po zakonu ispita i naše pravo ostvari. Nakon toga tužen je upitan i on je izjavio. Tačno je da sam spominutog čobanina istukao i oteo mu sedam ovaca s jancima i jednog ovna, ali sam zatekao spominutog čobanina u, svoj, u svojoj zemlji, na osnovu toga sam uzeo ovce. Ovo je identično s onim što učimo na krivičnom procesu. U pravost, kolega, imam jedan iz da pročitam. Mehmed Aga dugo vremena leži u tešanskoj tamnici. Međutim, kako je bolestan i treba da prema njemu da se ima samilosti, oni su se založili da ovaj ponizni sluga podnese ilam valiji da se navedeni Mehmed Aga, pošto je bolestan i star, oslobodi. O prednjem se izvještava uzvišeni valija s molbom da se naredi da se spomenuti oslobodi. O tome će izdati naredbu onaj kom je to pravo pripada. U potpisu molilac za vašu dugu vladavnu Mustafa Kadija u zavstupstvu u Kadiluku Tešanj. Vidite, možda smo mogli zaokružiti ovu cijelinu seđila sa još jednim. Pregledao Hadži Mehmed Paša, Valija Bosni. Posredstvom Mubašira, konjanika, koji su odredili Tešanski Kadija, Kapetani i Ajani, obje parnične stranke treba privesti pred divan Bosni radi održavanja parnični raspravi. Sirotinji u Kadiluku se ne smije činiti pra nepravda. Tako se naređuje. Vidite, čitajući ovi siđile, jedna od riječi odnosno turcizama koja mi pada na pamet jeste upravo ovaj kadija pa možda smo mogli pitati profesora čitajući ovisi džile, naišli smo na riječ kadija je li kadija vodio glavnu riječ u sudskom, u sudskom procesu u osmanskom carstvu vrlo interesantna su vaša čitanja i tekstovi koje ste ovdje iznijeli nešto sam od toga i pribilježio Interesantno je da je Kadija pravosudni organ u Osmanskom carstvu. Taj pravosudni organ u Osmanskom carstvu je nezavisan od provincijskih organa vlasti. I to je nešto što je garantovalo Osmanskom carstvu dugotrajnost i efikasnost u vladavini. Identičan sistem uređenja pravosudnog sistema je postojao u svim dijelovima Osmanskog carstva, pa tako i u Bosanskom ejaletu, odnosno Bosanskom sanđaku, koji je bio i najveći u Bosanskom ejaletu, koji je nazivan i Paša sanđaka. Vrlo važna činjenica vezana za Kadiju se odnosi na njegovu nadležnost. Nadležnost Kadije je bila teritorijalna i bila personalna. Kad govorimo o teritorijalnoj nadležnosti Kadije, on je bio nadležan za sve stanovnike bosanskog Ejaleta, Sanđaka, pa i Kadiluka. Namo da je administrativno Sanđak podijeljen, da su to niže jedinice Kadiluci i Nahije. Kadilukom je upravljao Kadija. Teritorijalna nadležnost znači da je nadležan za sve one koji žive na području Kadiluka, bez obzira na vjeru ispovijest. Koje su to oblasti prava? To su one oblasti krivičnog prava, poreznog, financijskog prava koje je od državnog interesa i koje morate poštovati bilo gdje i danas da živite. Vi morate plaćati porez onako kako je ta država to odredila. Međutim, postojao je seto i njegovih personalnih nadležnosti gdje je sudio samo muslimanima. Znači, nemuslimani nisu dolazili pod njegovu jurisdikciju koliko to nisu željeli. Ako su željeli, onda bi im kad ja presuđivao po šariatskom pravu. Vi znate da su oni živjeli kao zimije po svom kanonskom pravu i tako su mogli da uređuju svoje bračne, porodične, nasledne, određene imovinske odnose. E upravo na temelju toga i na temelju ovako precizno uređenih nadležnosti kad je, kad je bio jedan od nosilaca osmoskog pravnog, političkog, državnog sistema. Još nešto vrlo važno za Kadiju, ne smije nam to promaći. On nije obavljao samo pravosudnu funkciju. Kadija je bio nadležan i određenim inspekcijskim poslovima, poslovima uprave, upravljanja vakufa, nadziranja nad starateljstvom, određivanja cijena robi na pijaci u kriznim vremenima, odnosno kontrole cijena robe na tržnicama, pijacama i sl. Vidite, danas, ukoliko želite sklopiti brak, idete pred matičara. On je organ uprave, državni službenik. Međutim, ukoliko ste u Osmanskom carstvu želili sklopiti brak, išli ste pred kadiju, Ukoliko razvodite brak, opet u Osmanskom carstvu idete pred kadiju. Danas ako želite razvesti brak, idete pred sudiju. Kad je ipak bio jak zato što je sublimirao u sebi funkcije i pravosudne i one upravne. Pa nakon profesora što smo prošli put pričali o nešto o organizaciji vlasti u Osmanskom carstvu i sad nakon što ste spomenuli već pravosudnu organizaciju vlasti u Osmanskom carstvu, Htio bih da vas pitam, na koji način nastaju prva naselja i da li su to ujedno i prvi trgovački centri možda? Prva naselja nisu identična onim prvim naseljima, odnosno mjestima, gradskim centrima u srednjovjekovnoj Bosni. Tu su bili trgovački centri. Trgovački centri srednjovjekovne Bosni su bili mjesta gdje se s vremena na vrijeme dolazilo, trgovalo i vraćalo u naselja koja su bila daleko važnija za funkcionisanje cjelokupnog društveno-političkog ekonomskog sistema srednjovjekovne Bosne. Dolaskom Osmalija sada nastaju određeni, određena naselja kao centri ne samo trgovine, nego i efikasne administracije. Često Osmanlija osvajajući određena mjesta, najčešće je to prostor uz rijeke, podižu džamije. Uz džamije ili pored džamija najčešće su određene tekije, tu se naseljavaju drviši i polako već se naziru konture naselja. Ta naselja su bila Šeheri kao administrativna i sudska središta, zatim to su bile Kasave kao manja naselja i Karije kao sela. To je nešto što je bilo specifično u ovom sistemu u formiranju prvih naselja. Upravo u Šeherima su bili centri uh, Mehkeme, znači sudišta samih Kadija, i to je ono što je vrlo važno, spoj ovog administrativno teritorijalno političkog uređenja i efikasnosti u provođenju samih odluka koje donosi kad je ali odluka koje donose određeni organi ovim administrativnim centrima. Pa, profesor, spomenuli ste nešto i o trgovini. Pa možete li nam objasniti na koji način je bila organizovana tržišna ekonomija u Osmanskom carstvu? A vidite, gradovi su poslužili kao mjesta gdje će se okupljati zanatliji trgovci, gdje će ne samo dolaziti da izvrše razmenu dobara i usluga, nego gdje će proizvoditi ta dobra i usluge. Na to mjesto oni su se organizovali u određene cehove, udruženja, esnafe. Ti esnafe, ti cehovi, ta udruženja su donosila određena pravila po kojima je roba plasirana na tržište, odnosno usluge, kvalitet, cijena i sl. Taj SNAF, to udruženje, mi bi danas rekli udruženje poslodavaca, Privredna komora, se sastojao od organa koji su njime upravljali poput skupštine, poput upravnog tijela, odnosno lonđe, a na čelu te skupštine, odnosno lonđe nalazio se čehaja odnosno Ustabaša. U izvršavanju odluka SNAF-a pomagao mu je pomoćnik to su oni šegrti, znate, u svakom zanatu imate one koji su ispod majstora, pa se oni nazivaju kalfa baš u ovoj esnavskoj organizaciji. Ovo je jedan poludirigovani sistem ekonomije. Ovako poludirigovani sistem ekonomije omogućio je Osmanskom carstvu donekle i napredak, međutim, kada je već vrijeme nametnulo određene zahtjeve drugog tipa, valjalo je ovo reformista, tako da su esnafi ugašeni već 1850. jednom velikom, liberalno, tržišno liberalnom reformom. Pa htio sam profesora još da kažem da, na primjer, i u Zenci danas imamo neke ulice koje nose naziv, na primjer, Lonđa. Tako je, ne samo u Zenci, nego u, u drugim mjestima vi imate uh, topovime to koji uh, nose nazive upravo iz uh, ovog perioda osmanske uprave i određenih administrativnih, ekonomskih i drugih uh, udruženja, odnosno organizacija. Mislim da bi E, svako mjesto valjalo proučiti kako bi e, došli do onog e, momenta kada je e, organizacija za koju je vezan taj naziv tu nastajala odnosno razvijala se. Tako da ima, ima smisla e, danas promišljati o topografiji i gledati odakle korijen u nazvu određenih mjesta. Profesore, mi pričamo o 14., 15., 16. vijeku gdje su ljudi prvenstveno živjeli od onoga što proizvedu na zemlji. Pa me zanima kakvo je bilo agrarno uređenje Osmanskog carstva. Čuo sam da je bilo dobro uređeno, da su ljudi bili zadovoljni. Zadovoljni su bili sa posjedima koji su dobijali od države. Vidite, i danas ako pitate ljudi da li su zadovoljni, vi ćete uvijek naći određen broj ljudi, pa možda je to i veći broj ljudi koji će kazati da nisu zadovoljni. Ne možemo kazati generalno da su ljudi zadovoljni, ali ne možemo ni generalizirati pa kazati da je samo jedna klasa ljudi bila zadovoljna, druga klasa bila nezadovoljna i slično. Unutar svake klase ljudi su um, bili djelomično zadovoljni, manji ili više. Tako da evo i Osmoskom carstvu, ovo ne smijemo izgubiti iz vida. Feudalni sistem kakav je postoji u Osmanskom carstvu, nije postojao u drugim zemljama zapadne Europe, zato je omogućio Osmanskom carstvu da napreduje, nije postojala hijerarhija između različitih klasa u društvu, nego unutar njih postojala je određena hijerarhija i poštivanje onih koji se nalaze iznad po funkciji, odnosno onih koji su ispod. Evo, kao što je u Vesnafima koje smo prethodno objasnili, naravno da je Kalfabaša poštovao čehaju odnosno Ustabašu. I danas ćete, naravno, poštovati vi kao studenti profesore, profesor kao nastavnik poštovaće rukovodice institucije dekane, dekan rektore i tako dalje znači uvijek postoji hijerarhija uvažavanja i poštovanja pogotovo unutar jedne društvene klase I, po, i postojanje klasa ne znači nepravdu u društvu to je nešto što naravno marksizmu staljinizmu lenjinizmu komunizmu nije bilo najjasnije pa su nastojali uspostaviti društvo bez klasa odnosno bilo kakvih podjela što nije prirodno u društvu moraju postojati klasi moramo se razlikovati i po poslovima koje obavljamo i po funkcijama na kojima se nalazimo. Tako će um, i Hasan Kjafija Pruščak. Hasan Kjafija Pruščak poznat je po nadimku Kjafi, Kjafija. Bio je ugledni, vrijedni i čestiti učenjak. Posjedovao je opsižan uvidu u pitanja islamskog prava FIK, te ogromno znanje o metodologiji islamskog prava u Sulul Također bio je gramatičar i morfolog, veoma dobar poznavalac teologije kao i književnik, pjesnik i eminentni profesor. Općenito rečeno, on je ponos našeg podneblja i predvodnik naših velikih učenjaka. Neka mu Allah ukaže obilnu milost. Ali i ostali učenjaci tog doba, a kasnije će to potvrditi i pravnici, osmansko društvo podijeliti u pet kategorija to su vojnici i drugi državni službenici upravo vezani su za ovaj agrarni sistem o kojem ste govorili o kojem ćemo nešto malo više evo kazati u nastavku zatim stalež ili klasa uleme, odnosno onih učenjaka istraživača naučnika koji su motori razvoja jednog društva zanatlija trgovaca i poljoprivrednih proizvođača ili seljaka vidite neko je poljoprivredni proizvođač zato što nije dovoljno sposoban da bude alim, da bude naučnik. Neko je naučnik zato što nije dovoljno sposoban da bude vojnik. Da bude e, neko ko će e, kopljem, mačem služiti državi i na temelju toga sticati određene privilegije, odnosno određena dobra ili e, platu. E, vidite sada, e, kad posmatramo taka, na taj način e, osmanski feudalni sistem, onda ćemo kazati da nije bilo podređenosti i nadređenosti među ovim klasama. Svi su oni radili svoj posao da bi za taj posao dobili određenu naknadu. I seljak naravno radi na imanju koje nije njegovo. On radi na tuđem imanju. I to je ono što karakterše osmanski sistem. Međutim, specifičnost osmanskog sistema je i to da Zemljište na kojem radi seljak ne ograničava ga da to zemljište proda drugom seljaku. To je takozvani rajinski tesaruf. Naravno da će za to platiti određenu spahis, tapijsku pristojbu spahi, koja nije bila ogromna, ali govori dovoljno o nevezanosti seljaka za zemlju. Sjetimo se, srednjovekom je Bosni onih slobodnih i neslobodnih seljaka. Seljak ovdje nije bio vezan za zemlju i to je ovaj sistem uspona Osmanskog carstva koji se naziva i timarski sistem. Taj timarski sistem karakterišu zemljišni posjedi koje su dobijali vojnici, odnosno državni službenici u osmanskom carstvu. To je ona prva kategorija. Prva vrsta tih posjeda su timari. To su određena zemljišna dobra koja se sastoje od seoskih posjeda. Svaki seljak u okviru tog timara ima svoj posjed koji obrađuje. Privrijeđujući, on ostvaruje višak prihoda koje naravno mora dati spahi. Spahija je neko kome je sultan povjerio taj timar, a timar je perzijska riječ koja znači održavati i čistiti ili čuli ste timariti konja. Uh, druga kategorija zemljišta koju također dodjeljuje sultan, ona specifičnost osmanskog carstva, sjetite se, sva zemlja je sultanova. U Bosni ste imali drugačiji i Bosni sistem. Nije sva zemlja bana, odnosno kralja, da on disponira njome kako hoće. Vidjeli ste koliko ovo što vlastelini, pa su kreirali feudalnu anarhiju, uslijed te osiljenosti i osijonosti, u toj feudalnoj hijerarhiji Bosne je kreiralo s feudalno anarhiju. Nije do toga moglo doći u Osmanskom carstvu, pa tako on i u Bosanskom aletu ili pašalnog, odnosno Bosni kao dijelu Osmanskog carstva. Druga kategorija zemljišta znači koju sultan daje su zijameti. Zjameti dobijaju zajmi. Uh, oni donose prihode od 20 do 100 hiljada uh, Naravno da su to bolji prihodi, bola, bolja zemljišna dobra. I treća, treća kategorija zemlje su hasovi. Hasove dobijaju funkcioneri, državni službenici Sančak Begovi, Begler Begovi, često pripadnici Uleme, odnosno Alima, određenih slojeva stanovništva koji nisu askeri, odnosno vojnici u prvom redu. Uh, oni upravljaju preko subaša tim dobrima. Znate, imaju previše posla. Uzmimo jednu kadiju koji ima previše svog posla, odnosno uzmimo Beglerbega koji ima previše svog posla. On ne može svakodobno nadzirati to zemljište, odnosno taj has koji je dobio. Čak i sultan imao svoj has, pa se ti hasovi nazivali carskim hasovima. Kako će on raspolagati, to je bila njihova uh, volja tim hasovima koje su dobili. Važna razlika je i ovdje da Spahija ima samo ekonomski imunitet. Šta, šta to znači? Da on može samo ubirati prihode sa timara, pa je to serbestciz ili neslobodan posjed, dok Zajm i uh, car ili Beglerbeg ili Sanđerbeg koji ima has, i je, uživa posjet koji je Serbes ili slobodan. On, pored ekonomskog imuniteta, ima i upravno policijski, pa mi bi danas rekli na upravnu inspekcijsku nadležnost na tim prostorima. Profesore, spominjali ste titule kao Spahija, Beglar, Beg, Beg Aga. Možemo li to povezati sa našim prezimenima poput Bijegić, uh, Bijegović, uh, Spahić, Mož, pa evo i vaše prezime, Husein Spahić. To znači da je bio neki Husein Spahija koji je imao sinove, pa se njegovi sinovi nazivali Husin Spahini i onda neka je tu prešlo u Husin Spahić. Da, možemo to je... tu tako povezati? Pa ste to kazali. Moga kazati je Fendići, Moga kazati Gazići, Gazije ponosne naše, Gazići. Jel? Znači možemo mi naći uh, uh, poveznica s onim titulama u osmanskom periodu, jer uh, toliko je bila uvriježena titula u krugu jedne porodice, u krugu jednog vojničkog plemstva, begovske porodice, spahijske porodice, da su te titule preuzimali tako da se međusobno razlikovali, identifikovali, dodajući naravno ovo naše ić, prezimenu naše staroslavensku ič, To je isto također dokaz jednog kontinuiteta da mi nismo došli sa Osmanijama, da mi nismo nikakvi Turci na ovim prostorima, nego da smo bošnjani islamske vjeroispovijesti. U pravu ste, vidite, Spahije Spahić, Otkud nam Begović, Beganović, Begić i sva prezimena sa ovim prefiksom Beg? Kada bi zajm pod e, svoju komandu okupio veći broj spahija, on je dobijao titulu Bega. Eto vam otkud Begović da bi se razlikovao od zajima koji samo upravljaju zjametom, a ne okupljaju veći broj spahija i njima, e, s njima idu u boj, na čelu s njima idu u boj po pozivu sultana, onda je uzmao titulu Bega. Uh, vi ćete naravno čuti za prezimena zajmović, Zajmagići i sve što je vezano Zato to, evo da znamo otkud i to. Ili za Hasove, Hasići, Haseljići, za Kadije, Kadijići i tako dalje. Mi uh, na temelju toga možemo, znači izučavajući naša prezimena, uh, otkriti ko su bili naši preci u osmanskom, ne samo vojnom, nego i administrativnom i političkom i ekonomskom sistemu. Jer ne zaboravimo, evo kolega Ilhan je pričao o esnafima pitao je kakva je to bila organizacija. Naveo je da postoje top primi, kao što je Lonđa danas. Postoji prezimena koja se vežu za ono koji je bio na čelu tog jasnafa, odnosno Čehaja. Postoji od Čehaje, Čehajića, Čehanovića i tako dalje. Znači, nismo samo vojne, nego administrativne, ekonomske i druge funkcije utjecale na to da mi danas pa bit ću siguran, u 90% slučajeva imamo prezimena koja svoj korijen imaju u nekom od ovih uh, funkcija, odnosno pozicija, naziva funkcija i pozicija koje su obavljali naši predsjevo u Bosni. Vidite, profesore, pojasnili ste nam više segmenata. Pojasnili ste nam sudsku organizaciju, pojasnili ste nam agrarno uređenje. Mene prvinstveno zanima, ako biste se mogli vratiti na sekund, da li u sudskoj organizaciji bilo poroti, i čitajući literaturu, naišao sam na riječi vakufi. Da li su vakuf trajno dobro? Riječ vakuf dolazi od arapskog glagola uekafe, što znači zaustaviti, zadržati, posvetiti i ukazuje na to da je vakufska imovina ona imovina koja je izuzeta iz redovnog pravnog prometa stvarima i određena u neke druge svrhe. Tako se vakuf u fikskim dijelima obično definira kao izuzimanje imovine voljom nekog lica iz njegovog vlasništva i njeno posvećivanje određenim ciljevima. Ti ciljevi mogu biti vjerski u užem smislu, društveni, prosvjetni, privredni i milosrdni. Uh, hvala vam što ste me vratili, jer i ja tokom uh, odgovora na vaša pitanja možda ne iznesem sve što je važno a jedan od važnijih, možda i najvažnijih segmenata je porota od Kadije. Kad je vodio zapisnike, to su vam siđili. Evo, čitali ste ih. Mislim da su to bili siđili tešenskog kadiluka. Vrlo interesantno. I vidjeli ste tamo da postoje imena koja su nemuslimanska. Ali su te Stvari, stvari ti predmeti krivično pravnog karaktera, što znači da kad je riječ o krivičnim sankcijama, ne možete birati da li će vam suditi kad je ili ne. Sudija primjenjuje to krivično pravo kao i kao obavezno pravo, ali ćete tamo naći tekstove iz recimo bračnog prava, nasljednog prava koji su vezani isključivo za Muslimane zato što su nemuslimani, te sporove rješavali po svom kanonsko, kanonskom pravu, odnosno, pred crkvom. E sada, kad je u donošenju odluka pomagao jedan organ koji se nazivao vijeće ili porota, odnosno šuhudul hal. To su svjedoci postupka. Vidite, šuhudul, korijen šehadet. Hal, znamo kakvom se halu, kakvom se stanju. Znači, svjedoci stanja. Kojeg stanja? Svjedoci stanja pred kadijom. Da vidimo o čemu se radi. Do 12 ih je bilo, i što je vrlo interesantno, nisu to bili samo muslimani gledalo se da vijeće porote čine oni koji su od ugleda u zajednici, koji su pošteni, časni, neosuđivani, jer nemate ništa od muslimana koji je osuđivan za određeno krivično djelo. Laž, potvoru i tako dalje. Ne može on biti član vijeća, ali ne musliman koji živi časnim životom u svojoj kršćanskoj vjeri. Bio je članom šuhudul hala, odnosno vijeća, koje je kadi sugerisalo da li je određeno stanje e, ispravno ili ne, nisu oni morali profesionalni pravnici. Nisu oni morali poznavati ni pravo. Kad ja je za e, te stvari imao muftiju, on mu je pomagao u tumačenju određenih konkretnih slučajeva izdajući fetve koje se u Rimu nazivaju decizije. Ako se sjećate na mišljenja pravnika, decizije. Ovdje su to bile fetve. I muftija je za fetvu, kad je jasnije, on nju primjenjuje. Vidite kako je sistem bio uređen. Ali porota je lajička, ona nema pravničko znanje. Takva porota pomaže kad i da sa strane sagleda određenu situaciju i polako usmjeri sam postupak u pravcu pravde. I to, naravno, olakšava kad i da samo izrekne sankciju, ako je, naravno, stav porote da treba osuditi određenu lice, grupu lica i tako dalje. E sada, kada je, kad je riječ o ovom drugom pitanju koje ste postavili vezanog opet za određeno imovinsko određeno imovinsko pravne odnose. Naravno, nije sva zemlja bila u vlasništvu sultana razi Mirja. Postojala je zemlja koja je bila u vlasništvu pojedinaca, pa je postojala zemlja koja je u vlasništvu cijele zajednice. sultan je ne smije dirnuti. To su vakufi. Ljudi koji su imali mnogo, vakufljavali su mnogo. Oni koji su imali hasove, oni su vakufljavali uh, gradove. Ljudi koji su imali pojedine uh, manje parcele, voćnjake i što oni su uvakufljavali uh, ta, ta, ta dobra. Uh, zato će zlatnim slovima ostati ispisana imena uh, svih vakifa, posebno dvojice, to su Gazi Ishabeg Ishaković i Gazi Husrevbeg. To su ljudi koji su udarili temelje, pa još ja kazati, modernog Sarajeva. Ljudi koji su ovakufili toliko dobara, da bi restitucijom tih dobara danas islamskoj zajednici u bosni i hercegovini uh, napravili takav ekonomski iskorak neslučenih razmjera i naravno to je pitanje koje skoro svi obstruiraju jer znaju koja su to dobra i čega se se moraju odreći da bi se vakuf vratio muslimanima odnosno islamskoj zajednici vakuf kada neko nešto u vakufi on se to odriče to više nije ni njegovo on to predaje zajednici na upotrebu. I što je interesantno? Ne predaje samo Muslimanima na upotrebu. On vakuf predaje svima na upotrebu. Uzmite musafirhane, ujmarete, konačišta. Pa danas kad negdje krenete, tražite mjesto gdje ćete prenoćiti, pa morate masno platiti. Vakuf je omogućavao da prenoćite do tri noći besplatno uz hranu, uz piće i brigu o konju. Briga o konju vam je danas, briga o autu. Nije svejedno je li da automobili parkirati automobil i tako dalje. Pogledajte kako je sistem bio uređen i na temelju čega je Bosna već u 15. 16. vijeku dobijala ono što će zapadna Europa dobiti decenijama, ako ne vijekovima kasnije. stvari da mi to iskoristimo, da mi to popularizujemo i da govorimo o vakufu kao trajnom dobru. E, naravno, onaj ko u vakufi će izdati vakuf nam u kojim će odrediti da li je to srf ili opći vakuf za dobro svih ili je možda je vladijet vakuf dobro, porodice, djelomično dobro, porodice i dobro, svi poslije, znači razne kategorije vakufani. No ja bih volio, ako ste u mogućnosti, ja vidim da čitate i sigila, vjerujem da ste i na tragu neke vakufname, da nam pročitate neku vakufnamu, da nam kažete koja je to vakufnama, kako bi a, osjetili ovaj duh Vakifa, što on želi jednim Vakufom? Ako vam nije teško, da malo ja postavim neku Baš sam se želio nadovezati na to. Istraživao sam malo i naišao sam na prvu Vakufnamu, koja je iz novembra 1531. godini. Pa evo, ako se i kolege slažu, a i vi profesore, da iščitam bar jedan dio. Vrlo rado, vrlo rado. Možete cijelu. Evo, malo. Za osnivanje Vakufa neophodno je da se ispune tri uslova. Vakuf, Vakif i Vakufnama. Vakuf je, kao što je spomenuto već, sam čin ili namjera izdvajanja ili usmjeravanja lične imovine u zajednički, trajni i institucionalni okvir. Vakif je osoba koja uvakufljava ili izdvaja svoju imovinu, a vakuf nama je dokument, potvrda ili svjedočanstvo kojim se bliže definira predmet vakufa, njegova svrha i način upravljanja. Svakog umnog i razboritog čovjeka će se dojmiti da je ovaj svijet prolazan i zavičaj dosade i nesreća. Nije svijet ni kuća ni stan, on je tek prolaz kroz koji se ulazi u kuću spasenja ili pakao. A zato je pametan onaj koji se na ovom je svijetu ne prevari, koji mu ne vjeruje, koji ga ne gleda ljubavnim očima te mu se ne prilagodi. Sretan je onaj čovjek koji na sebi priliku uzima te današnji dan na jučerašnji primjeni i koji čekajući vrijeme smrti u svome radu ne pogriješi dobra djela gonije zlo a najuzvišeniji od dobrih djela je milodar najuzvišeniji milodar je onaj koji ostaje zauvijek a od dobrotvornih djela opet je najljepše ono koje jest odnosno koje će se trajno ponavljati jasno je da je od trajnih dobrotvornih djela najdulje zajamčeno dobročinstvo vakuf dok je svijeta i vijeka Korist vakufa ne smije prestati, niti se njegovo djelovanje do sudnjeg dana završava. Profesore, mogla samo prije... Ovo što je kolega Gazić pročitao, pa ovo bi mogao biti odgovor na ono zašto živimo, zašto smo stvoreni. Ovaj prvi dio me baš na to posjetio. Govori smisao života, kako trebamo, kako ovo samo prolazni svijet i da se pripremamo za neki bolji svijet. Tako je, to je filozofija života. Ovo je samo dio vakuf ako se ne varam. Jeste iz 1531. godine. Da, Gazi Husrebegove vakuf Da, da. Nismo sad pročitali dijelove u kojima on određuje šta e, treba, gdje uvakufiti, koliko i kako koristiti, ali e, to svakako ćemo nekom drugom prilikom. Važna je ova suština vakufa, šta je vakuf i zašto činiti vakuf. I ovi, kolega lipo kažete, e, uvakufiti nešto znači živjeti i nakon smrti. To je nešto što je došlo s osmom kulturom i civilizacijom, a što spoznavali i prijašnje kulture civilizacije, recimo u Antičkom Rimu je postao fidej komisiji, trajno zavještanje, davanje milodara za opšte dobro, ostavljanje dobra crkve i tako dalje. Ova institut i do dan danas je opstao i dok je njega garantovano možemo se nadati u određena dobra na ovom svijetu. Ja sam vas profesor, nešto htio pitati, opet da se vratimo na ekonomiju u Osmanskom carstvu. Da li je postojalo, ta, da li je postojalo privatno vlasništvo u Osmanskom carstvu i u kojem obliku? Da, nije bilo forsirano. Vidite da je cijeli koncept što više daš od sebe, više dobra imaš na ovom svijetu, više dobra imaš na budućem svijetu, više dobra imaju oni ljudi oko tebe, sretnije živiš. To je filozofija, to treba spoznati. Ko ovo nije spoznao, može se samo grohotom smijati i kazati zar je dobro, u tebi ako dijeliš i ostaješ sa što manje onog vlastitog. Evo recimo mulk, o kojem vi pričate, to je privatno vlasništvo. Znate, koji je to bio obim dobara u Osmoskom carstvu? Kuća, okućnica i pola duluma zemlje. To je bio mulk. I često se za mulk koristi termin miljač, odnosno miljčevina. Čuli ste u narodu, jedno dobar miljač za kuću. Uh, to je ovih pola duluma zemlje je s okućnicom, prostor gdje vi možete napraviti još jednu kuću. Mulkom ste mogli slobodno raspolagati za razliku od timara. Spahija ne može timarom raspolagati kako hoće. Sultan raspolaže. Sultan dodjeljuje zemlju, sultan oduzima zemlju. Skoro svu zemlju sultan dodjeljuje i oduzima. Osim vaše zemlje. Osim vaše zemlje i osim zemlje naravno koja je uvakufljena. Ni njom sultan ne može raspolagati. Ali mulkom, svakako vi možete i to su one odredbe šijatskoj naslovnog prava, ili za one koji nisu muslimani, postoje odredbe njihovih prava kako raspolagati tim nasljednim dobrima. Profesor Spahija je mogao Timar koristiti sve dok je spreman e, odazvati se na pohod, na poziv e, sultana, ali čuo sam i, i time prestaje njegovo pravo posjedovanja nad, nad tim dijelom zemlji. Ali čuo sam da je u Bosni bila jedna specifičnost što se tiče timarskog sistema, ali posebno mi je važno ono napomenuti prvu stvar da je se domaći posjed u Bosni mogao dodjeljivati samo domaćim stanovništvu. Kako dolazi do toga? E, tako je. Timar je identično uređen u svim dijelom Osmoskog carstva. E onda dođete na Bosnu i vidite da ima nešto identičnije u odnosu na sve druge Timare. E, svi su dobijali Timare kako sultan odredi. A onda, 1516. godine, sultan Selim I. svojom kanunamom određuje da timar u Bosni dobiju samo domaći ljudi. Znači, dobri bošnjani. To je donekle konzerviralo timar, ali omogućilo Bosni da napreduje, da se razvija i da sazrije u 19. vijeku ta nacionalna svijest. Pokrešno se to tumači kao čuvanje svojih pozicija, otpor reforma i slično, O tome ćemo možda drugom prilikom. Ovdje je važno naglasiti da ovom kanonamom domaći ljudi dobiju timare. Šta to znači? Ukoliko sultan oduzme timar nekom spahiji, ne može ga dodijeliti nekom spahi izvan Bosne. Opet nekom spahi u Bosni. Sve do 1593. 1593. nakon bitke pod Siskom, velik broj bosanskih spahija je izginuo. Ogroman broj. Nakon toga, bosanski namjestnik Mustafa petsto devedeset 1593. godine, donosi jedan berat, ukaz. To vam bila kao odluka vlade, kao nama bila kao odluka predsjednika u kontekstu razumijevanja današnjih dušno-političkih administrativnih odnosa. Donosi berat kojim određuje 1593. da nakon smrti Spahije taj timar naslijedi njegov sin, ako nema ni sinova, jer su često u bitkama ginuli otac i sin, da tu dobiju i ostali pobočni srodnici muškog spola. Ako ni njih nema, onda žene. I to je specifičnost razvoja timarskog sistema u Bosni koji se naziva ođakluk timar. I to je e, kreiralo, pazite, begovat i vojničko plemstvo. Kao dvije klase koje će, kojima će se spočitavati da su bile protiv reformi. Mislim da to nije dobro namjerno. Te klase nisu bile protiv reformi. Te klase su bile za Bosnu u momentu kad već polako 1800. godina Srbija dobija autonomiju. O tome ćemo vjerovatno e, govoriti kada budete vi zainteresovani, ali dobijajući autonomiju Uh, Srbija, Bosna je morala gledati svoju budućnost. I onda ovo vojničko plemstvo, onda ovaj Begovac se budi, buni i traži od sultana određena autonomije, traži neko razumijevanje. Zato ovdje mi je cilj da, da ukažem na ove dvije kategorije uh, i društvene klase koje izrastaju iz takvog džahlog timara koje nisu protiv Osmanskog carstva i protiv Hilafeta i protiv Halife, nego su one za Bosnu uvažavajući halifu, uvažavajući osmansko carstvo, uvažavajući cijeli taj ekonomski sistem. Vidite, spominjemo zemlju, ali nismo spomenuli seljaka. Kakav je to bio odnos seljaka sa akcentom na odnos prema spahi? Pretpostavljam da je bio u nezavidnom položaju. E, to je ono što sam govorio. Nezavidan položaj, ukoliko bi pitali možda spahiju, da li on bio u nezavidnom položaju? Vjerovatno bi on kazao da je u nezavidnom položaju. Zašto? Zato što na poziv sultana sve mora ostaviti. I ženu, i djecu, i posjed, i slobodu svoju koju je imao i otići u rat bez neke izvjesnosti da će se vratiti. I to ne na granice Bosne, nego daleko od Bosne. Tako i seljak. Nije ni on bio baš u zavidnom položaju ili e, niste imali dovoljno argumenata da, da kažete kako ste najzadovoljniji pa ni dan danas čovjek ne treba biti najzadovoljniji ali treba biti zadovoljan kako ne bi pao u onaj defetizam plašim se da naše društvo danas pada u taj defetizam u neko beznađe upravo zato što mu se svakodnevno serviraju informacije kako nam je teško kako poskupljuje sve kako ide teška zima kako ide vrelo ljeto kako ide u stvarni dan kako ćemo pomrijet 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 čovjek gledajući takve emisije umire prije smrti. E sad ajmo se vratiti na te seljake. Njihov položaj jesu bili na dnu te hijerarhije, odnosno bili su najbrojniji. Oni su poljoprivrednici. Vi znate da bez djelatnosti poljoprivrednika i danas nema života. To što su oni bili na dnu piramide što su bili najbrojniji znači da su nosili sistem, odnosno proizvodili hranu. Ukoliko on ne proizvede hranu, pomrijeće svi. Tako da ako, je, ako se neko nalazi na dnu piramide, ne znači da je manje vrijedan od onog na vrhu piramide. Jer iznad onog na vrhu piramide, uzmite da je to sultan u Osmanskom carstvu, nalazi se vlasnik svega što je na zemlji i onaj koji će biti nasljednik svega na ovoj zemlji, a to je uzvišni gospodar Allah Đelešanuhu. I to je koncept koji Osmansko carstvo poštuje, zato ne, po, ne po, ni, ni podaštava seljaka, nego uvažava i poštuje seljaka. Seljak jeste, ima obaveze. Te obaveze su bile dvostruke prema državi i prema spahiji. Prema spahiji obaveze je seljak imao da plaća ušur, odnosno desetinu, da mu pruži smještaj kada nailazi iz spahija da pokupi taj ušur. E, taj, ta obaveza se naziva zalaznina, priselica, decenzus. Međutim, pošto je spahija rijetko zalazio, onda je ovaj ušur nešto bio povećan, pa nije iznosio deset, nego nekad o, jednu osminu ili jednu sedminu svih seljačkih proizvoda. E, obaveza seljaka je bila i da na poziv Spahije s njim krene kao džebelija, odnosno kao pješadija. Znači ne može njega prijemiti Spahija kao sebe, ali ga može povesti kao e, pješadiju određene vojne pohode. Obaveze znači e, samog e, seljaka postoje, ali ukoliko seljak e, pazite, ne rizikuje život kao Spahija, ovi džebelija nije bilo mnogo, znači ukoliko ne rizikuje život kao Spahija, jer on mora ostati proizvoditi hranu, ne možemo kazati da mu je položaj nezavidni u odnosu na nekog drugog. On naravno vremenom će biti sve više opterećavan i to je ono gdje administrativni sistem nema osjećaja za terete kad ih nametne. Znate, kad dođe do povećanja cijena, začas poskupe svi energenti, a kad se cijene generalno na tržištu smanjuju, znate kakav je trend smanjenja cijena? u mjesec možda koji fening. Tako da i ovdje seljak je bio opterećavan, morao je davati razne ispenđe, resmi čiftove, sad zavisno da li je bio musliman ili musliman, ali obaveze njegove su bile takve da vremenom su postale sve teže i teško, teško snošljive. Pa ja sam se profesor htio nadovezati na vaše izlaganje za seljaka. Ono što me dojmilo u vašem izlaganju jest da ste rekli da su seljaci zapravo nositelji uh, Osmanskog carstva bili u prvom redu poljoprivrednici. Pa možemo li nešto povezati sa današnjim poljoprivrednicima? Da li je problem, mi znamo da je Bosna plodna zemlja i da možemo proizvesti hrane čak i za izvoza, a svjesni smo koliko hrane zapravo uvozimo iz susjednih zemalja. Pa da li nam možete nešto reći koji je razlog zašto poljoprivrednici danas, to ljudi, seljaci, neće da se bavi poljoprivredom i kakav je bio uopćeno u osmanskom carstvu položaj seljaka prema državi. Vidite, kad imate zatvoren ekonomski sistem u kojem ono što proizvedete, to ćete i potrošiti, vi ste usmjereni na to da proizvodite. Jer pomrijećete, nemate čega preživjeti. Osmansko carstvo je bilo velika imperija i naravno da je gledalo da što manje uvozi od drugih, odnosno da što više proizvodi unutar sebe. Onda, onda i unutar takve organizacije, pojedini sanđaci i ajaleti gledalo su da su što nezavisni jedni od drugih. U takvom sistemu koji je, ne zaboravimo, feudalni sistem, nemate još uvijek tržišnu tu ekonomiju kao danas, nema tako lahog prometa roba i usluga, seljak nije u situaciji da kalkuliše jel mu nešto isplativo ili mu nije isplativo. Danas će seljak prvo kalkulisati da li mu je ili nije isplativo. Naravno da i do nas kao krajnji potrošača koji bi trebali više biti usmjereni na domaće proizvode i kupiti ako ćemo evo, biti direktni te mlijeka od naših seljaka u našem selu, nego li u marketu, bez obzira ko proizvodio, a već ako nemamo seljaka u selu do marketu kupujemo proizvod koji proizvodi naša kompanija, naša mliječna industrija iz Bosne i Hercegovine. Tako da je to ono što, mislim, da je to svakog do nas, svako od nas, bude li ovo malo, mi ćemo na kraju postići mnogo. O profesore, ono što se najviše zamira s Osmanlijama jeste taj danak u krvi, odnosno devširma. Neki u svojim dijelima to opisuju kao nosi, nošenje djeci u sepetima, odvajanje od, iz naruća. Pa šta možete reći o tome? Da li je to bilo tako? Da li je to bio neki pravetan sistem? A vidite, iz ovog uga gledajući i ako uzmemo Evropsku konvenciju o ljudskim pravima, uzmemo konvenciju o pravima djeteta iz 1990. i 1989. I tačnije, mi ćemo kazati da je to možda manje ili, ili više pravedno. Ali sigurno moramo posmatrati događaje u onom kontekstu u kojem su se oni dešavali. Jedna od obaveza seljaka prema državi bio je harač, nemuslimani plaćaju harač kao glavarinu, odnosno džiziju, 35 takći pa više. Nemuslimani nisu morali služiti vojsku, nisu za, bili obavezni, nisu smjeli. Naravno, od pomoćnim vojnim redovima ih je bilo, ali ne služeći vojsku plaćaju haraču, garantuje im se uvinjska lična sigurnost. S druge strane, država provodi regrutaciju. Vi i danas, kad čujete za regrutaciju, sigurno e, ne predstavljate pred sebe neki odnos dobrovoljnosti. Želiš li ti da budeš mobilizovan ili ne želiš? Znate. Ko pobjegne od regrutacije, on je dezerter i vi znate kakve su kazne za dezertere od antičke grčke do danas to su ka smrtne kazne za dezerterstvo ovo je bila regrutacija danak u krvi je jedna andrićevska jedna floskula onih koji su neblagonaklono gledali na multikonfesionalnu bosnu odnosno na muslimane u bosni i to treba otvoreno kazati a jamio oglan ili oklama ili ova Devširma je zapravo institut mobilizacije Naravno, osmalije su kupile, i najintenzivnija je bila u 16. vijeku, ćete zašto je kasnije ukinuta, osmalije su kupili e, djecu na prostorima koje, koja su osvojili, naravno i muslimansku i nemuslimansku. Muslimani su to smatrali privilegijom, iako i tu majku boljalo zašto je djete od vode, kao i nemuslimansku djecu. I ta djeca su onda mogla dosegnuti visoke stepene u osmanskom carstvu. Mogli su biti veziri mogli su biti prvi do sultana, mogli su biti članovi divana, mogli su biti članovi dvorskog aparata, mogli su biti obični vojnici, zavisno kakve su imali preferencije, odnosno kako su bili nadareni i talentovani. Mnogi od njih kad su se vraćali, nisu zaboravljali svoje korijene. Jesu bili muslimani, ali nisu zaboravljali svoje korijene. Pa se recimo, mnogi e, Srbi danas ponose određenim imenima ljudi koji su učinili velike hajrate iz razloženja vakufe tvrdeći da su oni zapravo bili Srbi zapravo to su bili bošnjani pravoslavne vjere, koji su naravno od malena odvojeni i vidite i danas kada imate određene kurseve, seminare, treninge, kada odete negdje drugo, vi se upoznajete s drugom i drugačijom kulturom, civilizacijom i vrijednostima. I naravno onaj koji je platio taj studijski boravak želim vam objasniti da su to neke vrijednosti koje trebate promovisati kada se vratite u vlastitu zemlju. Iako na izgled to vam je besplatan neki kurs, besplatna edukacija, razmjena studenata, vi ste, neko je to prvo platio, ne vi, i drugo, neko je platio da vi shvatite neki drugi koncept vrijednosti koje bi trebali promovisati po njihovom viđenju u vlastnom društvu kad se vratite. Tako da nije ta devširma išla tako masovno, nisu uzmana sva djeca, gledalo se da uzme, uzmu jedno djeta ih je bilo Petro ili Šestoro, a Džemi Oglan nije tako um, surov institut kako je ovdje nacionalistički iskorišten kao i priča o crkvi Bosanskoj da bi se potprivalo, da bi se omrazilo Bošnjake, Bošnjake Musmane i podijelilo Bosnu. To je odličan način onda da se i drugi uključe u organizaciju vlasti, da, da ne budu nekako isključeni. Osmanlije su mogle uspostaviti takav sistem da samo Turci budu na, vođ, na vodećim pozicijama. Ali evo, oni kroz Defširmu omogućavaju i drugim narodima da i oni dođu do istih pozicija. Pravosti. Pravosti. To je nešto što govori o otvorenosti, o tolerantnosti sistema. U sistemu je bilo mjesta i za nemuslimane, ali o tom ćemo drugom prilikom. Vjerujte mi, možda na jednu kafu, jedan sokić, da idemo pa se vraćamo u čitonicu. Nisam još pregledao nekih naslova. Ako se slažete. Slažemo se, profesor. odgovara. Dobro. Hvala vam. Hajdemo spakovati onda